Topli pozdrav svima. Evo danas samo jedna poruka iz inspiracije. Nemojte dozvoliti strahu da određuje vaš život. Nemojte dozvoliti strahu da vas spriječi da živite život u punini. Jer može sad neko reći, da, ali sad se dešava to i to, opasnost ta i ta, ko zna šta će biti, može biti ovo, može biti ono. Da, ali kad pogledate malo prošlost, odnosno cjelokupnu našu povijest, pa zar nije uvijek bilo nešto? Zar nije uvijek bilo nekakva opasnost prijetila? Neki negativni scenariji su bili, neki ljudi su govorili bit će to i to, može biti to i to, čuvajte se, budite oprezni. Zar nije uvijek neka nevidljiva prijetnja kao da stoji tu ispred nas i kao da nas upozorava i prijeti može biti to i to? Da, oduvijek je tako bilo. Znači, u svakom periodu je postojala neka opasnost ili potencijalna opasnost ili neka kriza ili neki scenariji i prognoze za budućnost koji nisu bili baš blistavi, odnosno neki ljudi su prezentirali tako. Dakle, po tome ispada da se ne možemo u niti jednom periodu, u niti jednom vremenu opustiti i uživati i živjeti svoj život, zar ne? Ali isto tako, oduvijek je bilo ljudi koji su išli naprijed, donosili nove stvari, inovativne, izmišljali novo, kreirali, donosili nešto što je za dobrobit svih nas. Dakle, uvijek je bilo ljudi koji su išli naprijed, bez obzira na sva trenutna događanja, bez obzira na sve trenutne krize, prognoze, scenarije. Uvijek je bilo ljudi koji su živjeli svoj život u punini, uživali i tom svojom energijom uživanja, veselja i radosti i druge su, da ne kažem, zarazili. Dakle, to se širi, energija radosti, energija uživanja, energija one dječje bezbrižnosti, nesputanosti, zaigranosti, to se širi, to dodiruje ljude oko nas i što je najvažnije, to se širi i u naše kolektivno polje i to je najbolji način na koji možemo pomoći i sada, u ovom periodu krize i u onim ranijim smo mogli tako i u onim budućim možemo tako djelovati i ne, to uopće nije sebično. Uopće nije sebično gledat, pronalazit načine kako da budeš sretan, kako da uživaš u životu, kako da se ostvariš, kako da ispunjavaš neke svoje manje ili već želje, ciljeve. To uopće nije sebično. Vjerovali li ili ne, na taj način više doprinosite i svoje obitelji, i ljudima oko sebe, i prijateljima, i poznanicima, i u krajnjoj liniji cijelom kolektivnom polju, više na taj način doprinosite nego da ste u strahu, u zabrinutosti, u apatiji, u bespomoćnosti, u nekoj jadnosti, da se osjećate kao žrtva, jadan, ja tu ne mogu ništa, ne mogu ja ništa pomoć. Svi znamo, strah, bespomoćnost, apatija, nemoć, je jako nisko, to su one niske, niske frekvencije svijesti. I niska je energija koju zrače te osobe. Dakle, te osobe ne mogu promijeniti ni svoj život, ni tuđi život, a kamoli da mogu promijeniti globalnu kolektivnu situaciju, kamoli da mogu utjecati na išta. A kad ste u visokoj frekvenciji, kad ste u energiji uživanja, radosti, lakoće, e na taj način najviše možete i pridonijeti promjeni i utjecati. Je li kužite da to uopće nije sebično? Dakle, nemojte osjećati krivnju ako 100% ne žalite sad, ne osjećate, ne padate zajedno sa ostalima. Ko je rekao da morate padati zajedno sa ostalima? Pa evo, uzmimo primjer iz vašeg osobnog života, ne moramo sad kolektivnu situaciju. Na primjer, da je neka vaša bliska osoba bolesna ili suočena s nekom ili teškom dijagnozom ili nekim teškoćama u životu.
bi li više mogli pomoći toj osobi da ostanete pozitivni, da ostanete vedri, da ostanete onako snažni u miru, u prihvaćanju, i na taj način kad joj vi govorite, vi joj govorite iz tog prostora, iz te energije, i onda ta osoba može to čuti i može je to podignuti, može joj to dati onu dodatnu snagu, impuls, da i ona povjeruje da je moguće iscjeljenje, ozdravljenje, ili da se njen život promijeni, okolnosti života, što god se suočava ta osoba. Ili joj više pomažete kad ono s njom zajedno plačete, jadna ti, stvarno ti je grozno, stvarno ti je teško, pa to je užasno što ti se dešava. To će još više pokopat, to će još više spustiti prema dolje i zajedno ćete plakat s njom i nema rješenja, nema izlaza. Šta ste napravili energetski? Još gore. Ne da joj niste pomogli, nego ste joj napravili ono kontra. Kontraproduktivno je to. Tako da, dragi moji, bez obzira na krizu trenutnu, bez obzira na krize prošle, sadašnje i buduće, radujte se, živite svoj život u punini, pronađite razloge za radost, za zahvalnost, pronađite sitne užitke, velike ili male, pronađite ono što vas raduje. Na taj način više pomažete i više doprinosite, vjerujte mi. I ne samo to, nego živite život u punini, živite život punim plućima. Nemojte ostavljati za sutra nešto. Ono kao, pa to ću sutra, to ću preko sutra, to ću za mjesec dana, ima vremena. Pa baš nam je ova situacija koju smo prošli sa koronom, zar nam ta situacija nije prošla, pokazala, pardon, da nema vremena, nema vremena za čekanje, nema vremena za gubljenje, jer onaj trenutak kad smo svi bili doma, zaključani, kad više nismo mogli ići ni u kina, ni u kazalište, ni na druženje s prijateljima, ni što god, ostvarivati neke svoje ciljeve, planove. To nam je tada pokazalo, a neko je možda i žalio, šta nisam više izlazio, ne znam, išao u kino, u kazalište, družio se s prijateljima, šteta šta nisam išao na ono putovanje koje sam dugo planirao, evo sad ne mogu. Kužite, i tako i da se sutra dogodi onaj trenutak kad idemo, prelazimo na onaj svijet, neću ni nazvat smrt, za mene je to samo prelazak na drugu stranu. I sutra kad se dogodi taj trenutak i kad budu oni trenuci tik do, kad se budemo spremali da pređemo na drugu stranu, znate šta ljudi tada najčešće žale? Ne žale što su nešto učinili, pa pogriješili, pa to nešto nije bilo dobro, pa to nešto nije bilo uspješno, ne. Žale šta nisu pokušali, žale šta nisu išli tamo gdje su željeli, žale šta nisu to nešto napravili što su željeli. E pa nemojte čekati da se i vama to dogodi. Kažem vam, bez obzira na ono što nas čeka sutra, pa i da sutra bude, ne znam šta, treći svjetski rat i atomska i nuklearna bomba, pa da bude sutra ono da nestanemo svi u djeliću sekunde, pa šta? Pa šta? Danas živite za to punim plućima. Danas ostvarujte to sve da ne bi sutra žalili kad pređete na drugu stranu. To sve što želite danas napravite. Zagrlite svog bližnjeg, recite mu da ga volite. Izvedite na kavu, na ručak, u šetnju. Sebe izvedite u šetnju. Sebi dajte nešto lijepo. Poklonite sebi što god, malo ili veliko putovanje. Kavicu, čaj, ručak, poklončić, čokoladu, knjigu. Ono što god, uživajte u malim i velikim stvarima, uživajte punim plućima da sutra ne bi žalili kako vam je život prebrzo prošao, jer u konačnici zaista život brzo prolazi i brzo će doći taj trenutak kad prelazimo na drugu stranu, ali naravno, mi se ne bojimo smrti, barem pretpostavljam svi koji gledate moj video da već ono, navelike znate da mi nismo samo ovo tijelo i ne postoji samo ovaj život i svi znamo gdje idemo i kamo idemo, dakle smrt ne postoji, to je samo prelazak, to je samo kao da skidamo košulju, skidamo jednu košulju, a za neko vrijeme navučemo drugu košulju, što god. Ok, za ovo tijelo to je nestanak, prestanak svega, ali who cares, doće drugo tijelo, uopće nije bitno. I to je ono, kad nemate strah od smrti, kad nemate strah od budućnosti, od onoga što vas sutra čeka, onda vas ništa ne može
Niko i ništa vam ne može prijetiti sa nekim crnim prognozama, sa nekim crnim scenarijima, bit će to i to, bit će to i to, i onda ste vi već sad u ovom trenutku u strahu. Ali nema smisla da već sad budete u strahu. Ko zna šta će biti sutra? Pa niko od nas ne zna šta će biti sutra. Možemo izaći iz kuće i može nam se nešto desiti. Možemo ući u auto i može se nešto desiti. A da li zbog toga ne ulazimo u auto? Da li zbog toga odgađamo život? Ne, prema tome, evo moja poruka i nije toliko kratka koliko sam mislila da će biti. Ne odgađajte život, ne odgađajte lijepe trenutke, sretne trenutke. Živite već danas, živite punim plućima, zagrlite sebe, zagrlite ljude oko sebe, izvedite ih u šetnju, na kavu, na ručak, recite im neke lijepe riječi. Ono, zagrlite sebe, pozabavite se sobom, dajte sebi neke manje i veće užitke, poklonite sebi nešto i uživajte u životu. Jer više svijetu i ljudima oko vas doprinosi kad ste vi sretni, kad ste vi zaigrani, kad vi uživate u životu, više ta energija doprinosi da ovaj svijet bude bolje mjesto i da ljudi oko vas budu sretni, nego obrnuto. Kad ste u strahu, kad ste u jadnosti, kad ste u bespomoćnosti, kad se osjećate kao žrtva. Tako da, eto, sve je u redu, sve je dobro, a bit će još bolje. Uživajte u životu, uživajte u sebi, jer vi to zaslužujete. Bog, pozdrav!